Daj mi reci kak je radit ove stvari kad igra reprezentacija. Čisto ovak... Kaj, šta, radit, uređivati emisiju ili e, biti to, to, na terenu? Uređivati i Jedno i drugo, ne? Pa ja više volim teren, ono, ja sam, meni je reportaž najdraži dio novinarstva i smatram ga najtežim dio novinarstva nakon što si sve prošao te oblike od komentiranja, uređivanja i intervjua i ovaj, najkompleksnija je. Što se tiče, meni je to gušt, Iskreno, ono, nisam ja nešto lud za studijom, kad se momci izrede, ali neko ne može, ja uletim, radim studiju, uređujem to. Sad je malo specifičnije za Rusiju s obzirom na moguće razno razne scenarije. Mm -hmm. To je ona stvar gdje imaš tekmu u 15 sati na poljudu i možeš ići. Može biti ono euforija i najbolji ikada, može biti naravno flop mm. i onda ti... I dobili smo ono ogromno trajanje, tipa sat vremena prije, sat vremena poslije. Neće biti sapunica. Neće, bit, neće Aj, joj, biti, neće čar... pa biti. Moći ćete umjesto a? reklama gledati emisiju. <laughs> <laughs> ovaj, Što sam htio reći, i e, e, tu ono, moraš pripremati dva scenarija. Ono, ako je loše i dobro, Ma, imaš priloge, unaprijed spremaš... Šta ovo ako dobro je, je sa balonima, a ovo loše da, da, je bez balona. A ne, imaš tipa ono, moraš naprijed unaprijed snimiš neki ne znam, zid, grafike, što ako, Hrvatska, u slučaju da Hrvatska nije prošla do igravanja... Papira, ljudi, papir papir B. E, papir A, papir B. I to ono, tu najviše puno toga ovisi o, naravno, inspiraciji ljudi u studiju, i tu i ti da ih i malo izanimiraš. Najviše toga, iskreno određuje osim toga rezultat, i sam znaš, u rukom je to ako je rezultat super, onda sve može, onda je sve, onda si ti odjedan duhoviti humorističan, onda su i gosti super, ako je rezultat loš, onda su komentatori užas, onda je ovo užas, onda je studio ružan, onda si ti ružan, onda i s tim se moraš pomiriti, i moraš malo vagati riječi koje, jer nevjerojatno šta ljudi ti znaju zamjeriti, ono, mimika lica dok si, ne znam, spomenuo neki hrvatski klub, Dinamo, Šibeni, Goricu, pa onda idu mailovi, televiziji, ja kažem, to je sastavni dio igre i ovaj, ne smiješ... još je ukratno... najluđe što se čuo po tom pitanju? Sad kad si to spomenuo od mailova, prigovora, ovoga, što je bilo nešto baš van pameti? Ja. Mm. Najveća histerija bila oko ja i To ono, to je stari, <laughs> Dobro ste melo, dobro. Znači milijardu, znači, ali dođe jarni koji, ro, ono, robi legenda, stvarno, ono, guštam, ono, slušat te priče, znaš, ono. Ovaj, Real UFRA dođe naš, izvadi ono sa kupijem i se izvadi i ja prastam u smjeru. ćeš di, ti s tim? Kaže on... Čekaj, to si mu Ja, Kaže, Bobane moj, <laughs> ustvo si on. Ja rekao, Robi, imam ti jednu emisiju u porno terminu, ono, laki Punch, malo se s borbama bavimo, ali tak ti se odjevamo. Ja rekao, tako da si pozvan, uvijek rekao, mene si kupio, sada, ovaj, tako da, on mislim da on nije bio ni svjestan toga. Tog što se dogodilo. A nisi dogodao. ga pitao kada ide ubiti Batmana. A ne, te pisam, Bubimir, Bubimir, čovje. No, bubimir. <laughs> mi mir, tako A, da ono... Rukovima ne da mira, ne? Da, da, da. <laughs> tako? Ne, to je bilo stav... To ti je ono Beatles, znači to koliko je mailova poruka bilo oko tog koa. ali to puno govori, to Fičo zna, kakva je televizija medij. Možeš ti, stari, imati tu takvoj emisiji ja sam malo drugčiji od svojih kolega Milana ili Saša. Meni ja ne volim imat puno grafika. 167 podataka u pola sata da sve vidi, da ja pokažem kao nešto ja tu znam. Ja više volim ovako malo šmek pa ne mi čovjek nešto čovjek prič... nikad rekao. Da, da, da. I šta ja sam htio reći, uh, tu emisiju stariji sve analize ti pojede outfit jednog čovjeka. Ili me razumiješ? Uh, <skull> možeš ti imati, ne znam kako tu analizu i grafiku, ne znaš, one, ljudi percipiraju vizualno prvo i i ono, zapamte neku pošalicu, šta ja znam. Da, to je bila gra... ona situacija, možeš da gradi tisuću mostova. Može, da, e. hej, <laughs> je dalje. <laughs> Jel' bila ta situacija, a? <laughs> Znači, kolega Stipe Sladoljev je došao u Peking na olimpijske igre 2008. i otišao je napraviti reportažu u restoran u Pekingu koji Nudi samo penise životinja. Dobro? I čovjek je I ko je probao? Prilog i neki, ja mislim da su odovna ovna pimpači bili. Kojiš frajer, ono donese mu pladan, pimpača od ovna kuši, frajer ga natakne. I ovdje možete i on sad u kameru stand up, naručiti to, naručit ono. Evo, kao što smo mu i naručili, op, i tu je završio. Ja rekao njemu, prijatelji, možeš nakon ovoga? <laughs> Nap dobit sedam pulicerovih nagrada. <laughs> Šta god hoćeš. Mm -hmm. Ti si ga nabo. <laughs> Otišlo je u crno, ali, naš ono,